Ovoga, na Whatsapp upit za jedan oglas koji sam stavio na njuškalu, znači biti oglas je na 200 kuna, a, neka krigla, nije uopće točno nešto bitno, čovjek mi se javio, tj. osoba mi se javila a, putem Whatsappa da želi kupiti moj proizvod. I uz malo tu nagovaranja, a skužio sam dosta brzo da je to ovoga fake, znači u biti fake a, na vlakuša. A, pa sad ću biti proći samo na brzinu da vidite kako točno i kako možete ovo skužiti, jel ono, baš su jako dobro to napravili. Znači u biti, osoba mi kaže da će ono meni izvršiti uplatu putem njuškala i naručiti dostavu, sve što ja moram je kliknuti link i klemati u biti, reći da dobijem te, um, te novce na svoj račun. Poslali su mi link, link izgleda ovako. Znači prva stvar koja je meni bila onako upitna je link njuškalo HR save deal. Znači ono, njuškalo on zihr neće nikad takve linkove slat, ali ajde kao, da vidimo što se tu dešava. Kad se otvori ovo, izgleda skroz legit, znači slika ovo, vaš predmet, znači sve super izgleda. Prva greška koju sam vidio je u biti bilo ovo tu. Da opet kažem, broj je pozivni 380, što je Ukrajina, što je onak bilo veliki red flag. Dalje, pretpostavljam da je ovo onda ukrajinski ili češki ili nešto. Sljedeća stvar, korisnički ugovor vodi na naslovnicu Njuškala, što je onak totalo fake. Ako googlate Antuna <laughs> Mihanovića 308, vrlo vjerojatno ćete dobiti nešto fake. Um, dalje, kad kliknete na nabavi sred, nabavite sredstvo, zašto bi nabavio sredstva ali dobro. I sad vas tu traži da upišete broj svoje kartice. Znači niko nikad za uplatu vam ne, nikome ne treba vaš broj kartice. IBAN je sve što vam treba da bi vam neko uplatio novce, točka. Ali ajde, idemo se zabaviti. Znači upisujemo broj kartice, uzet ćemo neki fake broj, A, tu. Vlasnik kartice je Pero Perić. A mjesec, šta na četvrti, dvije i I ovo ćemo upisati ovo. Izgleda totalno onako, legit. Sa svim ikonicama, sve baš onako. A, još jedna velika stvar koju sam skužio ovdje je a, SSL certifikat. Znači, ako odete, ako se ode na Njuškalo, Njuškalo ima izdan certifikat na Njuškalo HR. I validan je, legit je, sve u redu. Ovaj certifikat vodi na nešto, njuškalo, save deal, bla, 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 i u biti je doslovno besplatni certifikat koji se može ono, skinuti, bilo, ko, bilo, koga može kupiti, ono, let's encrypt, tako da to je onak totalna ovoga fake. A, A sredstvo, sad vam tu nešto izvrti, i da vidimo šta će mi dalje reći. Kaže ovako, iz sigurnosnih razloga primjerno sam, znači, ono, kri, prvo krivo piše, sam uklonio jednu kunu s vaše kartice, nakon sve četiri transakcije, nova će biti vraćena na vaš račun. Unesite svoje trenutno stanje i potvrdite vlasništvo kartice. Znači, ko će vam ikad, iš, ikad pitati da potvrdite stanje svojeg računa? Ali ajde, idemo napisati tu da imamo 1000 kuna. buba. U pravilu, ovo je vrijednost, znači vi ste tamo, tamo upisali vrijednost, sve podatke svoje kartice, ovo je stanje, znači ovo je biti iznos koji će se koristiti da vam skine količinu novaca ovoliku količinu novaca sa vašeg računa kad savršite sve do kraja. A, I završno stanje je da biti morate primiti SMS kodom ili nešto. Uglavnom, ovo vam je pošto se radi o vizi, znači onaj 3D secure od vize u ovom trenutku vas on piše da upišete kod autentičnosti, Znači, u biti, ako odete na svoju internet aplikaciju za mobilno bankarstvo, tamo upišete onaj, um, onaj ili bit key od pbz ili tak nešto, ili token, i ti upišete neki token broj, koji u biti, s čime vi actually validirate isplatu one vrijednosti koje ste tamo upisali sa one kartice. Znači, ono, ovo je toliko legit, znači ljudi koji ne znaju, ovo je ono, toka na vlakuša i jako, jako ovoga, lagano će vam skinuti novce. Znači nemojte napisirati na ovakve gluposti. Niko nikad vam neće tražiti nikakve podatke o vašoj kartici za uplatu novaca. IBAN je ono, informacija koju možete dati teti u dućanu, ona ne može apsolutno ništa s time. Tako da, eto. Um, Druga stvar, ove stvari, ako odete na njuškalovu ovoga stranicu, vidjet ćete da je ovoga... da oni tamo isto pišu o ovim stvarima. Znači ono, ovo je total fake. Tako da, eto, sretno i nemojte nasjedati na ovakve gluposti.